Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav u još jednoj agrokulturi. I ovog smo tjedna bili vrijedni i za vas pripremili brojne poljoprivredne priče. Evo što izdvajamo. Projekt genotipizacije ženske teladi i junica. BC Institut proslavio 125. rođendan. Kombajn vrijedan više od 3 milijuna kuna stigao iz Gudovca u Bobovac. Uskoro smo ponovno s vama. U Zagrebačkoj županiji započeo je projekt genotipizacije ženske teladi i junica. Prvi ovakav postupak u Hrvatskoj na ženskim jedinkama provodi Savez uzgajivača simentalskog goveda Zagrebačke županije i grada Zagreba. Ovaj projekt sufinancirala je sa 100.000 kuna upravo županija. Nakon hrvatskog bika Mozile, koji je zahvaljujući izuzetno dobrim genima korišten za uzgoj jedne cijele nove generacije goveda, po prvi puta u Hrvatskoj započeo je projekt genotipizacije ženske teladi i junica. Riječ je o postupku uzimanja brisa iz uha kojim se utvrđuje kakve tele ima gene. Korist koje stočari imaju od saznanja su višestruke. Genotipizirat ćemo jako puno ženske teladi i junica za daljnji rasplod. S time ćemo doći do bržih i kvalitetnih i točnih rezultata o našem matičnom stadu, da znamo šta ćemo dalje, jel ćemo imati kvalitetniju stoku za daljnji rasplod ili ćemo i dati dalje za tov. Projekt je sufinancirala Zagrebačka županija, koja je uručila ugovor vrijedan 100.000 kuna. Normalno da kad smo sjeli za stol i razgovarali, Zagrebačka županija nije puno dvojila, odlučili smo udvojiti ova sredstva, potpisati sa njima ugovor. Ja mislim da je veći dio i pokriven ovim ugovorom, tako na naši stočari, u ovom slučaju uzgajajući simentalske goveda, mogu računati na to. Ja se duboko nadam da će rezultati tih genotipizacija pokazati isto to što su pokazali i u ovom prvotnom, da imamo kvalitetu, u krajnjoj liniji jedini način da to doznamo je upravo ovo što oni sada rade. Imamo nekih određenih problema u stočarstvu, mislim da je jedan od načina kako ćemo sačuvati stočni fond, kako ga oplemeniti, upravo ovo što mi u Zagrebačkoj županiji i što ova udruga radi. Već kontinuirano radimo na razvoju stočarstva i ovaj dio Zagrebačke županije pretvaramo zapravo u centar, regionalni centar za razvoj stočarstva Dubrava. Unazad nekoliko godina svjedoci smo da upravo iz stare kapele, iz jednog malog mjesta u općini Dubrava u Zagrebačkoj županiji, diljem Europe odlaze najbolja rasploda goveda. Do sada je proizvedeno 13 vrsnih bikova, od toga su dva završila u Njemačkoj, ali se potomak jednog vratio upravo na farmu iz koje je odrasla jedinka potekla. Početkom projekta koji se odnosi na ženske jedinke, cilj je doći do kvalitetnog goveda. Cilj je uzeti što više populacije, posebno ženske, kako bi što prije došli do što kvalitetnijeg rasplodnog materijala, kako i ženskog, tako i muškog. Nama to koristi centru Varaždin iz tog razloga što dobijemo kvalitetne muške potomke koji mogu koristiti na populaciji kako Hrvatskoj, tako Njemačkoj, Austriji i okolnim državama. Postupak kojim se utvrđuje kvaliteta gena je sljedeća. Ampula se namjesti u klješta za uzimanje uzorka i klješta uzmu dio uha i uzorak stave u ampulicu. Ampulica se stavi u posebnu vrećicu sa kodom i kod se naljepi na dokumentaciju koja je došla od Saveza. Nakon što je uzorak uzet, šalje se na analizu gdje se prema 60 parametara ocjenjuje kvaliteta teladi i junica. Neki od parametara koji se ocjenjuju su mišićavost, kvaliteta mesa, vime, hoće li potomci biti vitalni, ali i plodnost. Bitno je istaći i to što se tom analizom znači otklanjaju i mane koje se genetski prenose. Tako da je to i isto jedan alat da se iz populacije što prije otklone
mane koje prenose, znači, zdravstvene probleme. Loša plodnost im iziskuje dodatne troškove liječenja, znači financijske naravi. Tako da kroz sve te moguće parametre ovoga mi stječemo isto tako i ekonomsku dobit. Na ženskim jedinkama, kad sazriju, kad budu junice, moguće je raditi transfer. Znači, od te jedinke dobiti više potomaka, ali da znamo šta ta jedinka nosi, koje gene i da li te gene treba još više širiti. A da se općina Dubrava promiče u strateški važnu po pitanju stočarstva, govori i činjenica o projektu Regionalnog centra za razvoj stočarstva Dubrava, koji će pružiti sustavnu, stručnu i logističku podršku više od 50.000 uzgajivača s područja zapadne Hrvatske. Realizacija projekta se predviđa početkom iduće godine, a riječ je o suradnji Zagrebačke županije i Saveza udruge uzgajivača simentalskog goveda Zagrebačke županije i Grada Zagreba. Donosimo vam priču o najznačajnijoj sjemenarskoj tvrtki u Hrvatskoj. Riječ je naravno o BC institutu koji slavi velikih 125 godina svog djelovanja. Svojim radom promijenili su hrvatsko gospodarstvo, a isti trend nastavljaju i dalje. Njihovi stručni savjetnici uvijek su na raspolaganju poljoprivrednicima, tako i pred ovu jesensku sjetvu. BC institut slavi svoju 125. obljetnicu djelovanja i postojanja, ali i tradicionalni dan polja BC hibrida kukuruza i soje. Naša priča je započela davne 1897. godine, evo i u kontinuitetu traje sve do danas. Međutim, ono što je još važno naglasiti da osim tih 125 godina, BC institut danas slavi 75 godina kontinuiranog rada na oplemenjivanju bilja. Dakle, 1947. započeo je taj rad na oplemenjivanju i evo, možemo se pohvaliti da do danas je stvoreno preko 400 kultivara hibrida kukuruza, sorata, strnih žitarica, krvnoga bilja. Tajna uspjeha su ljudi. Ja uvijek volim reći da iza svega stoje ljudi, dakle to su generacije i generacije naših djelatnika, bivših i sadašnjih. I evo, ja im moram uistinu odati jedno veliko priznanje na svom njihovom trudu, zalaganju, kako bivšim djelatnicima, tako i sadašnjim. To je ono što govori o vrijednosti BC instituta kao vodeće sjemenarske tvrtke u Hrvatskoj, jer su sve te sorte i hibridi godinama unapređivali poljoprivrednu proizvodnju i doprinosili razvoju hrvatskog gospodarstva. Prije svega je izuzetno važan jubilej, kako za Ministarstvo poljoprivrede prije svega, ali i za cjelokupnu proizvodnju, poljoprivrednu proizvodnju Republike Hrvatske. Ovo je jedna od naših najstarijih oplemenjivačkih kuća, dakako je jedna od onih sa najvećim potencijalom proizvodnje sjemena žitarica, uljarica, krmnih kultura koje osiguravaju za naše tržište, hrvatsko tržište, ali imaju veliki izvozni potencijal. Dakako da je iza ovih velikih značajnih brojki čitav niz stručnjaka, znanstvenika, čitavih 125 godina. U ime svih sjemenara i svih poslovnih partnera koji se ovdje danas nalaze, želim čestitati na tom velikom jubileju i izraziti želju i volju i interes što smo mi danas ovdje, što ćemo ponovo razgovarati o značaju i važnosti BC instituta. Mislim da se ovdje okupila i struka i znanost na jednom mjestu, što je posebno danas važno za istaknuti u smislu globalnih izazova sa kojima se krećemo, s jedne strane klimatskim promjenama i strategijama koje nam govore da najnovija istraživanja upućuju da ćemo nažalost imati zbog klimatskih promjena smanjenu proizvodnju hrane i sjemena, a s druge strane i nedostatak vode, pa je to prilika da stručnjaci i znanstvenici iz ovog instituta zajedno naravno sa drugim znanstvenim institucijama u državi daju odgovor kako tome doskočiti. Zbog poskupljenja cijena energenata i gnojiva očekuje se da će ovogodišnja jesenska sjetva biti najteža do sada,
kako za poljoprivrednike, tako i za proizvođače koji se bave sjemenarstvom. Ovaj rast cijena, kako energenata i troškova proizvodnje, vi ste svjedoci da danas u poljoprivredi, znači, su troškovi strahovito otišli gore, i goriva i gnojiva i tako dalje. Zabrinuti smo, ali evo, nadamo se da ćemo nekako, naravno, uz pomoć i države i uz razumijevanje naših partnera i kupaca, da ćemo, evo, kao i do sada. No 125 godina duga tradicija ove sjemenarske tvrtke svjedoči da je dobrim planiranjem moguće prebroditi sve vrste kriza, pa tako i ovu u kojoj se nalazimo. Ja vjerujem, evo, da ćemo uspjeti znati prevladati i sve te probleme koji, nažalost, vrlo vjerojatno nas čekaju u budućnosti. Ja mislim da je pred institutom izuzetno, da kažem, dobra budućnost, jer institut ima kadrove, ima ekipu koja može dalje graditi sve ovo što je do sada. Ja bih, dakle, pozdravio sve naše partnere. Uistinu ih je jako puno, da ih ne nabrajam, znači od kupaca, distributera iz Hrvatske, iz inozemstva, proizvođača sjemena, poljoprivredne proizvođače, organizatore naših pokusa, dakle svima njima bih zahvalio, jer zbog njih smo danas mi ovdje. Jedan od izazova su svakako i klimatske promjene, uključujući i suše. U tome može pomoći oplemenjivanje sjemena, kojim se provodi selekcija na stresne uvjete, a koje će osigurati poljoprivrednim proizvođačima stabilnu i sigurnu proizvodnju. Kroz primjenu tih znanstvenih metoda oplemenjivanja, nekada je bilo puno lakše prenijeti te znanstvene spoznaje, tehnologiju. Naime, bilo je jako teško jer se to moralo u nekakvom direktnom odnosu i tako dalje. Ljudi sa ABC instituta su boravili često u Americi, u ovim velikim selekcijskim kućama, učili oni, prenosili to znanje nama, i onda iznjedrite takav jedan kultivar, i naravno to je doprinos znanosti, to je taj veliki doprinos, jer smo svi podigli proizvodnju na jednu višu razinu. Što se tiče strnih žitarica ABC instituta, to su sve sorte koje su prilagođene našim agroekološkim uvjetima, znači stvorene su na području gdje se i uzgajaju. To je jedna velika prednost, daje im jednu stabilnost u proizvodnji i, naravno, kažem, uz stabilnost visoke prinose, budući kažem da su stvarno stvorene na području Hrvatske gdje se i prodaju i uzgajaju. I u većini slučajeva su stabilnije od ovih sorata koje su introducirane iz dajmo reći, drugih država, gdje ipak je drugačija klima. Kakva će biti jesenska sjetva ovisi od godine do godine, a najbolja priprema je da svaki poljoprivrednik dobro upozna svoju površinu i primjeni odgovarajuće mjere da bi ostvario što veći urod. Evo, svjedočimo ovim visokim inputima, proizvodnja je značajno poskupila, tako da svaki gubitak uroda je sada, hajmo reći, financijski dosta velik, tako da moramo što većoj mjeri smanjiti te gubitke uroda, jer kajem više to nije jeftino. Vremena su vrlo turbulentna. Sami savjet moj je da ne ulaze u nekakve prevelike, možda nepotrebne investicije, jer evo, svjedočimo da na mjesečnoj razini se stvari promijene, na tjednoj pa čak i na dnevnoj razini sa izlaskom neke vijesti dolazi do pada cijena određenih proizvoda na tržištu, tako da tu treba biti vrlo oprezan. Za uspješnu sjetvu posebno je važno i posijati certificirano sjeme u optimalnom roku i dobro pripremiti tlo. Preporuke općenito za strne žitarice su negdje od optimalni rok je od 15. do 25. 10. Optimalni ne znači da je uvijek najbolji, ali u većini slučajeva najbolji optimalni rok. Naravno, uvijek se treba prilagoditi vremenskim prilikama, nikad ne znamo kakva će biti prognoza sada za 10. mjesec, kako će biti raspored oborina. Sukladno tome, znači, sjetva može početi i 1.10., ali naravno nekih određenih sorata, određenih vrsta koja je najintenzivna taj porast u jesen, a uglavnom optimalni rok je 15. do 25. 10. i tih rokova bi se trebalo pridržavati. U savjete i proizvode koji su za poljoprivrednike pomno istražili i stvorili u BC institutu, jesenska sjetva će proći uspješno kroz sve izazove. Gotovo da nema grane poljoprivrede na koju ovogorišnja suša nije utjecala, u većem ili manjem obimu. Primjerice, pčelari koji su selili svoje pčelinje zajednice za ovu sušnu godinu reći će da je podnošljiva, dok su stacionari neke paše izgubili. Ipak, svim problemima unatoč meda će biti, no ostaje vidjeti po kojoj cijeni. Ili ovdje
Vrijeme je ovo kada su pčele radne i aktivne, ali i pčelari. Sada je najvažnije pripremiti pčelinje zajednice za vrcanje za iduću godinu. Valja ih zdravstveno pripremiti i staviti sredstvo protiv varoe, kao što je ovaj pčelar učinio ovdje na ovom nukleusu ili proizvodnoj zajednici od 7 košnica. Znači, moramo nadopuniti zimnicu i pregledati da li je to sve matica u redu, da li su sače u redu, i na taj način oformiti njima prihvatljivo stanište da bi mogli lijepo i ugodno prezimiti. Svaka godina je drugačija i valja joj doskočiti. Ovu sušnu osjetili su pčelari. Pčelari koji su selili košnice, koji su uložili znatan novac, moći će na koncu reći da je ova godina za njih prihvatljiva. A ocjenu da je prihvatljiva Čuljak nam je dao uzimajući u obzir 10-godišnji prosjek. Primjerice, pojasnio nam je, 2 godine budu loše, 2 dobre, a 6 prosječnih godina. Ova godina bi se mogla reći da je nešto malo ispod prosjeka za 10-godišnji prosjek. To govorim za one pčelare koji su med tražili, znači koji su uložili velika sredstva i znanje i trud. I išli su s paše na pašu i dobro pripremili pčelinje zajednice i izvrcali med. To pak znači da meda neće nedostajati. Možemo reći da će meda biti, pogotovo oni ljudi koji se to ozbiljno bave, oni sebi ne mogu dozvoliti da se desi stvar da jedino ako je požar ili ako je neka elementarna nepogoda. Čuljak ne seli svoje košnice, već kao hobist stacionirano pčelari. S manjim brojem košnica na više lokacija. Bolje je svakih 500 metara imati jednu grupu košnica koje će u svome dosegu imati bolju i mogućnost pristupa hrani. Ove godine ovaj pčelar je imao 2 vrcanja. Poslije bagrema i suncokreta s prinosima je zadovoljan. U idealnim godinama tijekom godine imao ih je i do 4. Ove godine, pošto je ovakva situacija sa sredstvima za zaštitu bilja, uljana repica se u našim područjima jako slaba sadi, tako da ja već evo 3. godinu nemam u daletu svojih pčela mogućnost da koriste uljanu repicu, a neću da selim. Ove godine nije bilo ni medljike, pa nema ni medljikovca. Naučili su pčelari na svakakve godine, a i prilagodili se svatko na svoj način i ovome valu poskupljenja koji ih nije zaobišao. U sva već poznata poskupljenja njih tišti i ono vezano za staklenku za med. Na početku godine je došla kunu, a sada je već ova nacionalna staklenka skoro 4 kune. Znači, tiskarski troškovi za etiketu, za poklopac, sve je otišlo barem 50% gore. Aha. Ali zato cijene meda nisu dizane, ili ako i jesu, Čulja kaže da su ta poskupljenja bila vrlo stidljiva jer pčelari su svjesni kupovne moći i svakodnevnice u kojoj iz dana u dan niču nove, više cijene. Brojni proizvođači bučinog ulja u ovo doba obavljaju berbu. Osim što su se nedavno suočili sa sušom, porasli su im i troškovi proizvodnje, pa će litra bučinog ulja ove godine biti skuplja. Kolegica Irena Pomper posjetila je poznatu uljaru u Strmcu Podravskom u Varaždinskoj županiji. Radno je od ranog jutra ovo vrijeme kod obitelji Patrčević iz Strmca Podravskog. Osim što je uljara u punom pogonu, na polju se obavlja velika berba bučenih koštica. Neki prosječni prinosi po hektaru su od 1500 do 1800 kg ovu godinu, ali znači, ako je to neka prosječna godina, čak prinosi mogu biti oko 2000 do 2500 kg, te znači svježe ili mokre koštice. Sad kad se koštice pobere na samoj njivi, vozi se doma u pogon, tamo ide znači na samu preradu i se mora ona oprati, osušiti, i normalno nakon tog sušenja, to je jedan proces od nekih 12 sati koji traje po jednoj sušari, onda ide znači normalno u skladište i čeka daljnju proizvodnju, to je znači sami postupak prerade bučine ulja. Ove su godine posijali bundeve na oko 180 hektara, no planove im je pokvarila suša. Suša je napravila svoje. Prinosi su podbacili, znači kad je ono trebalo početkom 7. mjeseca najviše kiše, onda je došla ta velika temperatura, pomanjkanje vode, i jednostavno su buče abortirale. Ali evo, znači sve u svemu,
kao što se vidi imaju pojedini dijelova gdje su dobre buče, a ima pojedini dijelova gdje su stvarno podbacile i nemate niti ništa za očekivati. I da smo išli sa navodnjavanjem, jednostavno su bile temperature prevelike, tako da i sa tim navodnjavanjem bi spržili buču i ona bi opet odbacila, znači, taj svoj plod. Znate, znači, samo bilo koja kultura ili ona odbacuje najprije plod, tako da zaštiti sama sebe. Tako da velim, sve jedno da smo i navodnjavali, isto se dešava. Unatoč svim problemima trude se i dalje, jer je proizvodnja još uvijek isplativa. Ako gledamo dugoročno, proizvodnju bučinog ulja i same koštice isplati se. Evo sad za ovu godinu, znate sami, enormne cijene od repromaterijala, od goriva, od same boce. Znači tako da se jednostavno sve to diže malo od nebesa. Evo, gledajte, kad sezona završi, kad se malo stavi na papir, onda bi se vidjeli da li sad ovu godinu ima isplativosti ili nema, ali sudeći po prinosima i po svemu zajedno, da mislim da bude isplativost. U posao je uključena cijela obitelj, a priča je krenula 1996. godine kada su mati i roditelji krenuli s proizvodnjom bučenih koštica. 2002. smo napravili, znači, tu uljaru gdje se radila je registracija obrta. Ja sam tu završio srednju školu i jednostavno tu smo onda vidjeli neki potencijal, to jest htjeli smo zaokružiti samo tu proizvodnju i doći do tog finalnog proizvoda, normalno tog bučinog ulja. Evo, znači, kak je i brat završio nakon srednju školu i jednostavno primili smo se posla, malo žešće, tako da smo i sve to nadogradili. Kupci znaju cijeniti kvalitetan proizvod, pa potražnja za bučinim uljem svake godine raste. Stvorili mi kao, znači, uljara Agroprom Potrčić stvorila jedan brand gdje smo zaštitili među prvima 100%, to je djevičansko bučino ulje, a evo i u suradnji sa županijom smo natrag osnovali udrugu Varaždinsko bučino ulje, tako da smo i zaštitili tu Varaždinsko bučino ulje. Jednostavno iz godine u godinu raste sama ta potražnja za bučinim uljem. Sad trenutno je cijena od litre, znači, djevičanskog bučinog ulja 130 kuna, a velim, sve ovisi o daljnjoj proizvodnji. Imamo udrugu koja broji negdje oko 30 članova, a od tih 30 članova ja mislim da veliki njih proizvođači su bučinog ulja. A baš proizvođača varaždinskog bučinog ulja koji su certificirani trenutno imamo 10. Mislimo da je puno vidljivije na tržištu varaždinskog bučinog ulja nego što je bilo do sada. Ali mislim da bi proizvođači mogli puno konkretniji odgovor dati, prvenstveno u smislu količina i cijena, a mislim da sve ono informacije koje imam sa njihove strane, da ta brojka iz godine u godinu raste. Kako ističe Matija Patrčević, najveći problem kod proizvodnje su elementarne nepogode koje ih pogađaju. Ipak trud se isplati jer redovito osvajaju nagrade, pa varaždinsko bučino ulje zaslužuje da ga se svrstava među najkvalitetnija. Vrijeme je za kratak predah. Više od 400 izlagača iz 10 zemalja na 10 hektara izložbenog prostora te 30.000 posjetitelja rezultat je netom završenog 29. jesenskog međunarodnog bjelovarskog sajma. Organizatori ne kriju zadovoljstvo, no vremena za odmor nema. Naime, već se planira proljetni sajam za koji je već sada popunjeno 20% kapaciteta. Bjelovarski sajam vraća se na stare, uspješne staze. Naime, jesenski međunarodni bjelovarski sajam održan proteklog vikenda na sajamskom prostoru u Gudovcu gotovo je oborio rekorde postignute 2019. godine. Moram reći da sam jako zadovoljan s obzirom na ove posljednje godine i neodržavanje sajma i održavanje sajmova u izvanrednim uvjetima koje smo prošli uz one COVID potvrde, testiranja, svašta nešta. Evo, prvi sajam koji je odrađen u, rekao bih, normalnim uvjetima, bez tih pitanja šta će biti, kak će biti. Znači, izlagači koje smo najavljivali, naših 400-tinjak izlagača su došli, bili na sajmu. Šta se tiče posjeta je bila zadovoljavajuća. Naše su, evo, možemo reći da je oko 30.000 posjetitelja prošlo kroz sajam. 10 hektara izložbeno prodajnog prostora bilo je popunjeno izlagačima iz Hrvatske i inozemstva, dodao je Sale. Također, državna stočarska izložba polučila je izvrsne rezultate. Izložbena površina je bila na 98% izložbene površine jesenskog sajma 2019.
Dakle, to je tu negdje u otprilike 2%. Da li još u zadnja dva dana izlagač više došao ili možda jedan odustao, to je ovoga nije bitno. Mi smo, evo, vratili smo se otprilike na nivo prije pandemije. Više se uvijek tržilo na proljetni sajam. U proljeću ljudi kupuju više. Naravno, to su strojevi koji odmah kreću u polje. Jesen manje. No međutim, evo, imamo sa jednim dijelom izlagača smo razgovarali. Kad kažu da su zadovoljni, onda to nešto znači. A jedan dio je tržio i dobro. Prodano je dosta opreme, evo mi vidimo to i sad ovih dana, jer ta naša roba nekoliko dana odlazi sa sajma, pa kad vidimo da je jedan stari traktor vuče novu prikolicu ili ima prikopčan jedan novi stroj, znamo da ide k nekom drugom vlasniku dvorišta, a toga ima malo neki traktor nešto vuče. Dakle, bilo je trgovine, a najbitnije je to da su naši izlagači dali puno ponuda, jer to je cilj sajma, da ljudi dođu, vide nešto, uzmu ponudu, pa neko je možda evo ovih dana ili još nije ni prodao kukuruzu, nema ni novce, pa prodat će ju za dva tjedna, novce će dobiti za mjesec dana, pa će kupiti taj stroj. Možda je tu stvar jednog dogovora je i bit sajma, ne možda direkt kupovanje, ali evo, bilo je čak i direktno kupovanje i za gotovinu i svakako bilo je. Državna stočarska izložba je, ove godine staje su bile pune, životinja je bilo puno, bilo je preko 400 životinja. Dobro posjećeno, dobro prošlo. Imamo tu još mi puno toga i za napraviti. Recimo, infrastruktura nam je loša, naši krovovi su loši. Tu ćemo isto tražiti i jesmo već tražili, obavili razgovore od države da nam se pomogne u tom dijelu, jer to nisu male investicije, a krovi su toliko loši da kad kiša pada prokišnjava, čovjek gore ne može hodati jer je to sve trulo, a troškovi nisu mali, troškovi su ogromni jer su i to jako puno kvadrata, mi to sami ne možemo, pa teško i uz pomoć grada i županije, dakle ostaje pomoć države, fondovi ili krediti, ali smo u nekakvim jednim konstruktivnim razgovorima i sa Ministarstvom poljoprivrede, jer ipak ovdje se odvija jedina državna stočarska izložba u Republici Hrvatskoj. Znači, nešto što se ne održava nigdje drugdje. Sva ova stoka, sve ove životinje, dakle, Bjelovarski sajam snosi sve troškove da ti ljudi dođu. Neko primjeti kravu, jer viđena je 15 km od sajma, izgubljena je u prvi dan, u četvrtak na večer, dan prije sajma. Nadam se da ćemo ju pronaći, da ona ode svom vlasniku, evo, na sreću živa je, ali teško ju uhvatiti. A već je prvog dana u Gudovcu prodan najskupocijeniji izložbeni primjerak. Kupio ga je Josip Mačak iz Bobovca, sela nedaleko od Sunje, u Sisačko-moslavačkoj županiji. Kombajn najsuvremenije generacije vrijedan oko 440.000 eura, odnosno oko 3.300.000 kuna, nakon petosatnog puta stigao je iz Gudovca u Bobovac. Tamo ga je dočekala i naša Gordana Medr. Zbog veličine, ali i cijene, zvijezda ovogodišnjeg jesenskog međunarodnog bjelovarskog sajma izaziva strahopoštovanje. Najskupocijeniji izložbeni primjerak sajma kupio je Josip Mačak iz Bobovca, sela nedaleko od Sunje, u Sisačko-moslavačkoj županiji. Kombajn je to vrijedan oko 3,3 milijuna kuna. Mogu vam reći, nakon izvjesnog vremena koje sam proveo na tim takvim sličnim mašinama, gdje sam imao potrebu za nešto kvalitetnije i prošle godine na Farm Show u Osijeku uvidio sam otprilike ovaj stroj kakav je sad tu se nalazi, takav je bio tamo izložbeni primjerak, pokazne vježbe i sebi sam zadao zadatak. Evo, to želim kupiti, to je moja želja i moji snovi i tako se to je otprilike ostvarilo. Kombajn će služiti prvenstveno za žetvu usjeva na 85 hektara zemlje koju Mačak obrađuje. On možda neće biti isplativ po količini zemlje ili kvantiteti, količini površina koje se obrađuju. Međutim, mi smo ovdje u području gdje nema takvih mašina koje bi mogle raditi uslugu. Morate ih konzumirati iz okolice Sisačko-moslavačke županije, a onda uskladiti
žetvu, prevoz i sve ostalo, to je jako teško i onda je to bila jedan od razloga zašto sam ja posegao za tim kombajnom, ne samo tim i prije, za tim kombajnima, jednostavno iz razloga da bi mogao raditi na vrijeme, kako na vrijeme posijem, da mogu na vrijeme ispremiti u moje žito, evo, na neki način. Usavršavan punih 7 godina, kombajn je to najsuvremenije generacije. Neke su inovacije napravili koje su poboljšali. To ćemo sad vidjeti na terenu, ja se nadam da će to dati rezultat. Iz razloga što taj kombajn pruža da mi možemo u svako doba dana, malte ne trebamo čekati da padne rosa ili raditi, možemo kasno i do naveče, možemo krenuti malo nešto ranije ujutro, a do sada ja to nisam mogao, zato ima takav sustav koji pruža tu mogućnost da taj kombajn radi i do kasno naveče ili po noći, ili bolje rečeno ujutro rano da možemo skidati naše usjeve, upravo iz razloga što nikad ne znaš kako će sutra biti vrijeme, možeš raditi cijelu noć i to je taj prednost tog kombajna. Od njega idu i cijeli niz priključaka. Da, idu priključki koji su adapteri za žito, za soju, za pšenicu i kukuruzu. On može skidati suncokret, soju, pšenicu i sve druge usjeve sitne ili krupnih veličina, tako da, a ima i posebne prilagodbe kod vršenja, to znači, sad da vam ne objašnjam tehničke stvari, uglavnom može prilagoditi brzinu okretaja bubnja na 150 okretaja u minuti, što je znači vrlo dobro, pogotovo kad bi sutra radio grahoraste ili grah, bolje rečeno, za ljudsku ishranu, on je za, i to možda čak da radi, evo, na neki način. Vidjeli smo kabinu, to je sasvim suvremeno, računalo je sad već i neophodno kod ovakvih strojeva. Koliko je zadovoljstvo voziti ovakvu mašinu? Vi ste ovdje vidjeli da je meni jako teško prolaziti, zato što on dosta veliki, međutim, svi su kabareti zadovoljili da može proći kroz ovaj naš prolaz. Zadovoljstvo je u tome što on pruža mnogo informacija dok vi radite u kabini, na terenu, na polju, daje vam sve tehničke podatke relevantne, kakve imate vlagu, kakve imate prinose, kakve imate rasipe, kakve su žitarice hektolitarskih težina itd. Znači, jednostavno iz kabine upravljate sa svime, ne morate izlaziti, a što je to veoma bitno, pogotovo kad trebate skidati što ranije i što brže da to poskidate te svoje usjeve. Ne gubite vrijeme, znači ulazite u polje, programirate ga, morate biti obučeni, da se razumijemo, morate biti obučeni, morate biti vješti. Ja jesam nekim godinama, ali evo, borim se s tim, nadam se da će se i s ovim moći izboriti. Gospodina Mačka sam upoznao prije 3 godine kad smo dogovarali neke druge strojeve, tako da ovo nije prvi stroj koji smo odradili i tako, eto, poslovna suradnja traje i dalje, preraslo u prijateljstvo i tako dalje. Je li bilo teško nabaviti ovakav stroj Zvijezdu, dakle jesenskog bjelovarskog sajma, s obzirom da znamo da poteškoća ima što u osobnim automobilima, a pretpostavljam i kod ovakvih radnih strojeva? Pa izazovi su sigurno veliki. Trebali smo već i prošle godine napraviti neku preliminarnu listu strojeva koje planiramo prodat, tako da mi smo tvornici to predstavili, a oni su nam izašli u susret s obzirom da je Hrvatska, ajmo reći, u nekom zamahu ruralnog razvoja, tako da to su nam izašli u susret, a stroj je bio već prije godinu dana praktički na proizvodnoj traci. Trebao je stići prije ljetne sezone, ali manjak dijelova i sve već poznate poteškoće što se tiče i autoindustrije i poljotehnike su uzele svoj danak, ali eto, stigao je za žetvu soje i kukuruza, tako da, ajmo reći, još uvijek relativno korektan rok. Ja sam se davno, prije 10 godina, takmičio u oranju, bio sam županijski prvak, bio sam na državnom natjecanju, bio sam na svjetskom prvenstvu u Irskoj, u Dublinu. Tako da ta ljubav prema zemlji, poljoprivredi, već godinama je u meni usađena i ja se teško mogu nositi sa nečim drugim, a da to ne radim. Znači, to je u mene usađeno, ja to volim i nekada možda i pretjeravam u tome svemu. Ljudi mi nek mi oproste, ali ljubav je ljubav. Ja sam možda mogao kupiti neki ludi auto, ja sam kupio ovaj kombajn. Jer to je moje zadovoljstvo, ističe Mačak, koji se nada kako će svoje znanje u budućnosti moći i nekome prenijeti. U
Unatoč svim problemima, od poskupljenja repromaterijala do iznimno klimatski loše godine, proizvođači povrća i ove godine pripremili su se za ovo razdoblje i s bogatom ponudom izašli pred kupce koji spremaju zimnicu. Proizvođači su sukladno platežnoj moći formirali i cijene. One su, ističu, niže od visine uloženog. Da je kiša kao danas padala kada je trebala, zasigurno bi na licima onih koji žive od zemlje bila bar jedna bora manje. Sve ih je stisnulo, od visokih cijena repromaterijala pa do klimatski teške godine. Što se tiče poskupljenja općenito svih proizvoda u proizvodnji, od gnojiva, repromaterijala, svega od goriva, sve vam je otišlo 300%, a cijene su se poskupile za nekih 30%. Kalkulira proizvođač, ali i kupac, a kupnju diktira pogled u lisnicu. Koliko imaš, toliko se i pokriješ. Dobar dan, koliko ste platili? 70 kuna. Za čega? Za kiselite. Isplati se? Da. Pa, nema druge, nek isplati se. Šta da radimo kad nema, ima i skupljiš. Upravo zato biraš i kupiš tamo gdje misliš da cijena zadovoljava kvalitetu i dubinu vašeg džepa. Nešto se spremilo, nešto nije i tako. A malo cikle, malo paprike i tako. Ajvara nismo, paprika skupa i tako. Metnem pomalo. Svašta pomalo, i pekmeza, i ovaj krastavce i tako, sve kiseline, sve pomalo metnem. Ja sam sve radila, i ajvar, i pekmez od šljiva, i kuhala paradajz, sve se isplati, još uvijek, iako su cijene ovoliko visoke. To, tako da, ja sam sebe pripremila, mogu reći, skoro za dvije zime. Sudeći prema anketi, čini nam se da su taj recept odlučili mnogi primijeniti, jer tko zna kakve nas cijene očekuju. Pa mislim da se isplati, a evo radit ću sad, nisam godinama radila, sad ću raditi. I što ćete? Turšiju, da. A zašto ste se odlučili za zimnicu? Pa ne znam, mislim nekako da je zdravije kad napravim sama, evo više iz tog razloga. Pa naravno da moraju kupovati. Neizvjesnost nam je pred vratima, šta zima nosi, to nitko ne zna. Pa je utoliko bolje sada izdvojiti nešto malo više novca i napuniti škrinje za zamrzavanje ili pak ukiseliti povrće. Svake godine je manje, ali u smislu što su manja domaćinstva, ne u smislu što ljudi neke druge stvari preferiraju. Jednostavno, god vam dođe, to je jedna dvije osobe u domaćinstvu i mi to osjetimo iz godine u godinu. I ovdje, kod poznatih proizvođača povrća iz Njemaca, doznali smo da se kupuje za zimnicu i da nema razlike u odnosu na primjerice prošlu godinu. U šarolikoj ponudi dominirala je rajčica. Za kuhanje pripremamo po narudžba, tako da ima i na malo i na veliko se prodaje. Kako je potražnja, tako imamo. Pa prodaje je ista kao i prošle godine. Kuha se rajčica, da. Jesmo skuhali. Koliko litara? 30 litara. Ja toliko kuham. Ove godine rajčica nije bila baš izdašna. Jesu li kupci izbirljivi? Nisu, jako malo ima rajčice ove godine, tako da kupuju to što imaju. Zimnica se nekada davno spremala daleko više nego danas. Sve se kupovalo na veliko, luk, krumpir. U škrinju se pospremalo povrće, zavisno kako je što dospijevalo. Ta vremena su se stubokom promijenila. Hoće li se ponovno vratiti? Poznati ekonomski stručnjak, sveučilišni profesor Ljubo Jurčić savjetuje da aktiviramo sve ono što je nekoć bilo pravilo naših starih i tako doskočimo inflaciji i cijenama koje će, po svemu sudeći, još rasti. U idućim minutama upoznajte mladog poljoprivrednika Fabijana Kolačkog iz Nedeljca, koji, unatoč brojnim poteškoćama koji prate poljoprivrednu proizvodnju, uspješno odgovara na sve izazove. Njegov je OPG ovogodišnji predstavnik Varaždinske županije u projektu Zlata vrijeda. O poljoprivredi je Fabijan Kolačko iz Nedeljanca učio od svog oca, koji je cijeli život posvetio ovoj djelatnosti. Nakon što je završio srednju školu, radili su zajedno, a 2015. godine od oca je preuzeo OPG i nastavio se uspješno baviti poljoprivrednom proizvodnjom. Tad smo obrađivali nekih 22 hektara zemlje, evo danas smo na 100 hektara. Znači, puno smo ulagali u povećanje proizvodnje i u kupnju zemljišta, jer nam je to glavni izvor prihoda. Tako da se stvarno planiramo i dalje ozbiljno baviti time.
glavne kulture su nam krumpir i luk. Imamo 35 hektara krumpira, 10 hektara luka, imamo 40 hektara pšenice i ostalo je kukuruz. Znači, glavna kultura nam je krumpir, a ove ostale kulture sijemo zbog plodoreda. Osim što su proširili proizvodnju, uložili su i u mehanizaciju, no svake godine problem je uz 3 stalna i 5 sezonskih pronaći nove radnike. Mehanizaciju smo sad dosta ponovili jer sam se prijavio na mjeru 411 i tu smo kupili nove strojeve da se olakšamo i da smo što brži i produktivniji. Radnici su svake godine sve veći problem jer puno ljudi otišlo van, a i isto tako malo ljudi žele raditi na poljoprivredi. Znači sad više nije niti problem toliko plaća radnika nego sam opis posla. Znači više niko ne želi raditi na polju i nekad i u prašini. Nisu to baš zahvalni uvjeti, ali nadamo se da bude sve u redu. Svoje poljoprivredne proizvode za trgovačke lance plasiraju putem zadruge Varaždinsko povrće. Član sam poljoprivredne zadruge koja je tata jedan od osnivača. Znači što se tiče prodaje robe tu nemamo problema. Problem je sama proizvodnja jer svake godine su sve teži uvjeti proizvodnje, a i veliki je problem što je sad bio nagli rast cijena repromaterijala, sjemena i samog goriva, pa nam je to malo stvorilo problema, ali nadamo se da bude na kraju sve u redu završilo. Ove godine baš što se tiče samih bolesti nije bilo problema jer su bile jako visoke temperature, pa to baš nema nekih uvjeta za bolesti, znači zaštita se radila prema normalnim pravilima između 10 i 15 dana. Veći problem je tu što je trebalo sve navodnjavati, to je dosta naporno i to su dosta velike troškovi, međutim mi smo uspjeli jedan dio odraditi koliko smo mogli, a sad ostalo budemo vidjeli. Iako se OPG nalazi na području općine Vidovec, koja je poznata po zelju, Fabijan se ne bavi uzgojem ove kulture. Prije 2 godine ja sam odlučio da prekinemo proizvodnju zelja, znači s time da smo bili i jedni od certificiranih proizvođača varaždinskog zelja, međutim prvi problem je tu bio radna snaga, drugi problem je bio to što su troškovi bili sve veći, a otkupna cijena tog zelja je bila sve manja, jednostavno ja sam odlučio da ga više nećemo proizvoditi i to mi se pokazalo čak koji dobra odluka, zato jer smo ove 2 kulture koje su ostale krumpir i luk dosta digle na visoku razinu kvalitete i mislim da je to bila dobra odluka. U proizvodnju krumpira i luka tu sam uložio, znači u pakiranje i u nova pakiranja dosta novaca, pa smo onda i lakše u biti se i odlučili za taj korak da krumpir dignemo na višu razinu i da se posvetimo najviše proizvodnje krumpira, a zatim luka. Iako je to težak posao, i dalje se trudi baviti poljoprivredom, a ove godine njegov OPG predstavnik Varaždinske županije u projektu Zlata vrijedan, koji provode Ministarstvo poljoprivrede i Večernji list, a koji ima za cilj izbor najboljeg OPG-a u Hrvatskoj. Ima tu puno lijepih stvari, ima tu i dosta teških, jer to je jako je malo slobodnog vremena, puno je to problema, puno je to rizika, ali ako čovjek to voli, jednostavno onda to nije problem. Znači, velim, čovjek se probudi u 5-6 sati ujutro, kad dođu dečki, napravi se raspored da zna ko šta radi i jednostavno onda ide sve svojim tokom. Naravno, uvijek su to neki problemi, uvijek su to neke kvarove, ali uvijek se trudimo da to što brže i što kraće otklonimo i da dalje ide sve po planu. U sve izazove ovom mladom poljoprivredniku ne nedostaje motivacije za daljnje bavljenje ovim poslom. Kad čovjek na proljeće krene u sadnju i sjetvu i onda kad tokom godine, kad krene ta vegetacija, kad čovjek vidi da taj sav trud nije bi uzalo, da to sve lijepo raste i da bude to sve dobro i da budu ti plodovi lijepi i zdravi, onda je to velika motivacija i veliki plus da čovjek to radi i dalje. Bilo je trenutak kad se čovjek samo zapita šta mi je to u životu trebalo, ali opet velim, ima tu puno lijepih stvari i jednostavno nadam se da bude ova godina završila kako smo planirali, pa da možemo krenuti s planovima dalje. U tom poslu čovjek ne može planirati nešto dugoročno na 5 godina, nego godinu za godinu, nažalost, jer je to takav posao i tu drugačije se ne može. Fabijan je sudjelovao i na ovogodišnjem izboru za najboljeg mladog poljoprivrednika, a iako nije odnio pobjedu, sa svojim dosadašnjim radom može biti primjer svim mladima koji kreću u bavljenje poljoprivredom. U toj cijeloj priči samo je najbitnije što čovjek želi i da li ga to stvarno usreće i da to rade zato jer to žele raditi. Znači,
Ja uvijek govorim da ako čovjek to što radi voli, da će onda sigurno uspjeti. Znači, daleko od toga da mi svi ovoga ne radimo zbog novca, znači to nam je neophodno sredstvo za život, ali meni je recimo to uvijek na zadnje mjesto. Meni je bitno da sam ja zadovoljan, da ljudi koji su oko mene da su zadovoljni i na kraju toga da ipak zaradimo i da možemo normalno živjeti. Bez obzira na ishod izbora, nema sumnje da će ovaj mladi poljoprivrednik nastaviti uspješnu poljoprivrednu proizvodnju. Slijedi agrometeorološka prognoza našeg Bojana Lipovščaka. Nakon zahlađenja i oborina, idući tjedan vrijeme će se stabilizirati. U ponedjeljak više na oblake i rijetki bljuskovi mogući su još na Jadranu i uz Jadran. U unutrašnjosti pretežno sunčano uz promjenjivu na oblaku i porast temperature zraka. Ujutro u kotlinama u unutrašnjosti i uz riječne tokove moguća je magla. U planinskim krajevima unutrašnjosti poslijepodne slab razvoj dnevne na oblake. Temperaturne sume na Jadranu i u Primorju iznad prosjeka, a u unutrašnjosti oko prosjeka za ovo doba godine. Minimalne temperature zraka u unutrašnjosti i u središnjoj Istri od 8 do 12, u planinskim krajevima oko 6 Celzijevih stupnjeva, na Jadranu minimalne temperature od 14 do 19 stupnjeva Celzijevih. Najviša dnevna temperatura u unutrašnjosti od 18 do 24, na Jadranu najviše dnevne temperature od 25 do 28 Celzijevih stupnjeva. Oborine u obliku pljuskova moguće su još u ponedjeljak u Istri na Kvarneru, te Lici i Gorskom kotaru do 10 litara na četvorni metar, a na srednjem i južnom Jadranu oko 5 litara kiše na četvorni metar. Površina tla je vlažna. Srednja dnevna temperatura tla na 20 cm dubine bit će u unutrašnjosti od 18 do 22, u Lici i Gorskom kotaru oko 16, a uz obalu i na otocima od 22 do 25 Celzijevih stupnjeva. Na Jadranu će puhati vjetrovi sjevernog kvadranta. Krajem tjedna će zapuhati vjetrovi južnog kvadranta. More je toplo, temperatura mora je od 22 do 25 Celzijevih stupnjeva. Prognoziramo od 8 do 10 sati sijanja sunca dnevno. Vrijeme će biti povoljno za obavljanje poslova na otvorenom, pristupiti čišćenju odvodnih kanala od raslinja i korova. Bilo je ovo sve za danas. S novim poljoprivrednim pričama s vama smo točno za tjedan dana.